Ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina. Krist je došao da nama donese to učešće u Božjoj obitelji. Svak onaj tko je bio u Izraelu uz rijeku Jordan, mogao je primijetiti da su te rijeke mutne, da su nečiste, da su opasne po život ponekad. Evo, to je Isusova poruka. On se utjelovio među nama. Utjelovio se u sve naše situacije i one opasne. Vode su uvijek u kulturi Izraela, u religiji, bile znak nepredvidivosti, teškoća, onih razornih sila koje samo Bog može ukrotiti. I zato je Krist došao među nas, da bude s nama u takvim situacijama, da nam pokaže da je s njim koji je gospodar i svemira i povijesti sve moguće i da će biti uz nas bez obzira što se dogodilo. Isus donosi novi poredak u svijet. Ako se sjećate evanđelja na božićnu polnoćku, evanđelist Luka govori o caru Augustu i o njegovom popisu stanovništva. Caru čiji je simbol, orao, dominacija, predatorski stav, onaj koji želi zagospodariti, koji želi stvarati provincije, koji želi ljudima nametati silu. Isus donosi potpuno novi poredak. On je onaj čiji je simbol golubica, simbol vjernosti, simbol milosrđa, ljubavi, topline, blizine. I Isus je onaj koji ide k nama, ne samo da nas uključuje u svoju obitelj krštenjem, već prelazi vrata našega kućnog praga. To smo imali prilike iskusiti u blagoslovu obitelji ove godine, kada Isus na jedan tajanstven način postaje naš ukućanin. A o tome govore i božićne jaslice, koje nisu tu da budu figura nekakve idile, koja se uklanja nakon što prođe blagdan krštenja Gospodinovoga, već da nam posvjedoče da je vječnost ušla u vrijeme i da je čitava godina jedno vrijeme i jedan prostor u kojemu rastu te jaslice. Raste taj živi Betlehem. Ako stavimo Krista u centar našeg života, naša obitelj, naš kvart, naša župa, naš grad, tako postaje jedan živi Betlehem, jedna živa kuća kruha. A to je moguće uz dvije stvari. Prva je ta koja se očituje u onome što Isus radi nakon što prima krštenje vodom. Isus moli. I nakon njegove molitve silazi Duh Sveti na njega. Evo, to je slika nama da je molitva motor crkve. Ne samo molitva prošnje za svoje osobne probleme, situacije, potrebe, već molitva zagovora za one s kojima smo se pritjelovili pričešću, s kojima činimo jedno tijelo u Kristu. Molitva hvale, molitva slave. Evo, to je put kojim Duh silazi na čovjeka i obnavlja se ona slika iz stvaranja, iz knjige Postanka, kada je Duh lebdio nad vodama i sišao na čovjeka koji je postao živa duša. Na poseban način to se događa u krštenju, po Kristu novo rađanje, u kojem po duhu molitve zajednice, evo, rađa se novi čovjek u nama. I molitva je ta koja drži sve na okupu, koja drži da ta obitelj, taj novi Betlehem, u čitavoj godini raste iz godine u godinu i postaje živa kuća kruha. Drugi važan korak koji je potrebno napraviti je onaj koji je sam Isus nagovijestio svojim rođenjem. Već u rođenju u Betlehemu je prisutan taj križ. Isus, to dijete koje širi ruke i prihvaća sve ljude, na neki način već pokazuje što ga čeka u vrhuncu njegova života, kada na Kalvari, na križu Kalvarije, širi ruke i zahvaća čitav svijet, grli svakog čovjeka bez iznimke. Tome u konačnici i znači, tome u konačnici vodi simbol križa koji stavljamo na sebe svaki put kada uđemo u crkvu, kada obećajemo da ćemo ljubiti Oca svim umom svojim, svim srcem i dušom svojom i svim silama svojim. A ljubiti Oca znači ljubiti i braću i sestre, sve naše ukućane, bez obzira kakav smo dosad stav imali prema njima, bez obzira kakav je poredak dosad vladao. Kada Krista stavimo u centar i s njime živimo, onda sve drugo dolazi na svoje mjesto. To je poruka njegova krštenja. To je baština koju nam on ostavlja i s kojom svaki dan živimo.
Isus dolazi da nam da puninu. Ivan najavljuje Isusa kao onoga koji krsti duhom i ognjem. To je poruka svima nama, da u sav naš trud, naš život ne ostaje ispunjen bez Božije blizine. Isus je taj koji nosi puninu u sve naše odnose, sav naš život i rad, zajednički život. I daje nam tu milost da mi, po sakramentu krštenja, možemo s njime činiti isto. Evo, da u svoj život možemo unositi istinu i ljubav. Istinu o tome tko smo, što nam je činiti, kamo nam je ići, s kime nam je biti. I na poseban način taj oganj ljubavi koji nam omogućuje, evo, da kao Isus provedemo život čineći dobro, razumijevajući one koji možda nas ne razumiju, poštivajući ljude u dostojanstvu djece Božije i žrtvujući se za ljude. Krštenje nam daje tu snagu, taj potencijal da i mi možemo živjeti u tom svjetlu, u tom ognju istine i ljubavi. I na poseban način nas uvodi prema onome što ujedinjuje, što daje puninu svega, a to je Isusov stol. To je sakramenat jedinstva, sakramenat ljubavi, Sveta Euharistija. Darovi duha se očituju na razne načine i oni se primaju na sakramentalan način u krštenju. I na poseban način čovjek koji živi, isto kao što je Isus živio, u poslušnosti riječi, u molitvi, dajući drugima ono za čim i sam čezne, a to je očeva blizina, ta unutarnja čežnja za jedinstvom, na poseban način se ostvaruje u darovima duha koje dobijamo u krštenju, ali oni svoju puninu dobivaju upravo u tome hodu prema euharistijskom stolu. I blagdan krštenja Gospodinova je zapravo jedan vjesnik onoga liturgijskog hoda, godišnjeg hoda u tijelu crkve koji vodi prema paskalnom tajstvu, prema Isusovoj muci, smrti i uskrsnuću i prema onoj baštini koju nam je ostavio. Da vršimo veliki nalog, da pođemo u svijet krsteći sve ljude, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, dajući i njima mogućnost da po darovima duha rastu u istini i ljubavi i da se ujedinjujemo u jedno kraljevstvo koje silazi na zemlju. Kraljevstvo u kojem neće biti ni kraja ni konca, a njime će vladati taj duh sinovstva. Duh koji se očitovao u tom nježnom liku golubice. Duh koji nije odbacio orla, koji ga je na neki način posvetio, koji je sve učinio novim. To je ono što nam daje Krist, što nam daje krštenje Gospodine. Draga braće i sestre, pozvani smo oživjeti u sebi taj duh sinovstva. Duh Kristov koji kliče Abba Oče. Po njemu se dogodilo nešto nezamislivo za ljude onoga vremena, kada Isus hodio zemljom. A to je to da je Bog koji je bio dalek, koji je bio uzvišen nad sve, ušao u naš život, utjelovio se u nama, dao nam svoga duha. I po tom duhu raspirujemo njegove darove, mudrost, razum, savjet, jakost, znanje, pobožnost, strah Božji, udivljenje nad Božijom opstojnošću, na njegovom neizrecivom ljubavlju. I svaki put kada na sebe staviš taj znak križa, kada obnavljaš u sebi milost krštenja, ti činiš da taj duh u tebi raste, da se budi. I da ti očituje kako je zapravo Evanđelje jedna knjiga života koja uključuje i tebe. Ti postaješ živi dionik Evanđelja, Kristov apostol, koji ti daje svoju blizinu. I po njegovoj snazi pozvan si s njime ići u čitav svijet. Daje ti tu milost da razumiješ sebe njegovim očima, da razumiješ potrebe svojih bližnjih, da budeš onaj koji će s Gospodinom proći zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao đavo. Milost krštenja nam daje to. Evo, da možemo živjeti kao ljubljena djeca Božija. Da smo svjesni da smo neprocjenjivi u Božijim očima i da je naš život upravo u tome. Ljubiti Boga i braću svoju svim umom, srcem, dušom svojom i svim svojim silama. Na taj način se događa novo rađanje, novi život u duhu i ona posljednja Isusova volja. Njegova oporuka se ostvaruje, a to je želja da svi budemo jedni.